Poštovani gledatelji, srdačan vam pozdrav u emisiji Ključ zdravlja, kojom naglašavamo važnost prevencije i očuvanja zdravlja. U ovotjednoj emisiji Ključ zdravlja donosimo. Udruga Parkinson i mi aktivnostima ukazuje na probleme oboljelih. Deformacije koštano-zglobnog sustava sve su češće zbog modernog načina života. Novi poticaj za studente logopedije u Krapinsko-zagorskoj županiji. U Hrvatskoj se dnevne potrebe za krvi kreću između 300 i 400 doza. Kako bi Hrvatski zavod za transfuzijsku medicinu u svakom trenutku imao dovoljne količine krvi te njome mogao opskrbljivati sve bolnice, važno je razvijati mrežu dobrovoljnih darivatelja krvi. Zahvaljujući dobrovoljnim darivateljima krvi, Zavod za transfuzijsku medicinu uglavnom na raspolaganju ima zadovoljavajuće zalihe krvi. Kako bi se takva situacija održavala, važni su upravo darivatelji krvi. Jedan od njih je i Srđan Bujić iz Novske, koji je krv dao do sada 20 puta. Prvo sam krenuo u vojsci, to je ono bilo radi nekih slobodnih dana, naravno. A nakon toga, pa jedan od doprinosa društvu je davanje krvi. Mislim da je to ok gesta ljudima u potrebi, koji evo, primaju transfuziju, koji ne znam, dožive nesreću ili bilo što drugo, tako da razmišljamo na taj način da pomognemo drugima. A darivatelj te najdragocjenije tekućine može biti bilo koja punoljetna zdrava osoba od 18. do 65. godine života. Kako bi se provjerilo je li osoba koja želi biti darivatelj krvi zdrava, ona prije samog darivanja prolazi određenu provjeru od strane dežurnog tima Hrvatskog zavoda za transfuzijsku medicinu. Znači, gleda se općenito od da li ima nekakvih bolesti u zadnjih par mjeseci, da li ima općenito nekakvih težih bolesti, da li su bili u kontaktu sa nekakvim težim bolestima ili slučajno da su nekakvog rizičnog ponašanja, od nekakvih uzimanja droga, alkohola do nekakvih promiskuitetnih ponašanja. Tako da sve to moramo mi provjeriti kod doktori, a prije svega zapravo moramo biti kod hematologa koji provjeri da li ima dovoljno željeza, da li se uopće može prvotno davati krv. Tako da moramo jako dobro detaljno ispitati svakoga donora da vidimo da li ima nekakvih promjena, da li su bile neke operacije. Pa ako bude, nađemo bilo kakvu sumnju da nešto ne bi bilo dobro za našeg primatelja krvi, onda moramo takve osobe nažalost odbiti. Muškarci krv mogu dati svaka 3 mjeseca, a žene svaka 4 mjeseca. Treba znati da neke osobe nikako ne smiju biti darivatelji krvi. Pa ima različitih kategorija, neki koji su imali nekakve maligne bolesti, znači oni ne mogu nikada, ili koji su imali nekakav transplantirani organ, ili slučajno ako imaju neke autoimune bolesti koje, znači, stvaraju se nekakav imunosti sustav, reagira protiv vlastitog organizma, pa onda to se nalazi u krvi, nažalost se to nikad ne može riješiti, pa se takve osobe trajno odbijaju. Dio velike obitelji dobrovoljnih darivatelja krvi postala je i Jelena Pranić iz Novske. To je to, jednostavno da pomognem nekome kome je potrebna moja krv. Iako Hrvatska ima dosta darivatelja krvi, važno je da se toj humanoj gesti uvijek priključuju i novi darivatelji. Novljanski Crveni križ, kako bi privukao mlade, u školama ih informira o cijelom postupku. Mi isto u dogovoru s Hrvatskim zavodom za transfuzijsku medicinu svake godine održimo barem jedno predavanje u srednjoj školi Novska za učenike 4. razreda, znači oni koji su na pragu punoljetnosti, gdje im se u 2 školska sata baš opiše sve, čitav ovaj proces darivanja, koliko je to bezopasno, a opet koliko je nužno, jer nema zamjene. Sve se može zamijeniti, ali krv se još uvijek ne može. Treba znati da se darovana krv još jednom provjerava u samom Zavodu za transfuzijsku medicinu. Doktor Franolić ističe da se neke krvne grupe uvijek prikupljaju u dovoljnim količinama, dok nekih krvnih grupa češće nedostaje. Uvijek nekakve negativne krvne grupe tipa 0- ili nekakve B-, te krvi su uvijek potrebne. Zato onda molimo ljude da dođu kad god mogu da dođu donirati krv. Na kraju naravno treba reći kako je krv dobro darivati iz nekoliko razloga. Dobro je davati krv, ali prvenstveno krv je lijek. Ta krv će pomoći nekoj osobi koja se teško nalazi, teško bolesna, ili čak malo dijete koje je bolesno nalazi se u bolnicama, i onda ta krv može samo pomoći toj osobi i spasiti im tako život. Nama samo osobe koje doniraju krv se tako toga osjećaju dobro, lakše im je i imaju nekako zadovoljstvo da su pomogli nekom na taj način. Dakle, ako još niste darivatelj, a to možete biti, probajte barem jednom učiniti tu humanu gestu. Jer nikada ne znate kome tako možete spasiti život, a usput i sami sebi kontrolirate zdravlje. Parkinsonova bolest neizlječiva je i progresivna neurološka bolest,
od koje u Hrvatskoj boluje gotovo 20.000 ljudi. Kako bi osvijestili javnosti i ukazali na probleme s kojima se suočavaju oboljeli, Udruga Parkinson i mi već 6. godinu organizira javnozdravstvene kampanje i aktivnosti. Parkinsonova bolest druga je najčešća neurodegenerativna bolest, nepoznata uzroka i koja se najčešće javlja u starijoj dobi. Budući da je simptome teško prepoznati, Udruga Parkinson i mi svake godine 11. travnja organizira program posvećen povećanju svjesnosti o ovoj neizlječivoj bolesti. Ovo je već 6. put da organiziram tu kampanju. Ove godine obilježavamo i u Rijeci i u Splitu gdje imamo podružnice, osim u Zagrebu. Svaki put je, znači, sličan interes, a to je povećati svjesnost o Parkinsonovoj bolesti, problemima oboljelih i njihovih obitelji, a isto tako, znači, dati im podršku da nisu sami, a ove godine obilježavamo i 200 godina od prvog opisa Parkinsonove bolesti, a isto tako pokazujemo ping pong i tango koji su isto jedan od načina boljeg nošenja s Parkinsonovom bolesti. U Hrvatskoj je registrirano 14.000 oboljelih, no pretpostavlja se da ta brojka seže i do 20.000 osoba. Trenutak kada je dijagnosticirana Parkinsonova bolest, emocionalni je šok, ali upoznavanje simptoma i edukacija jedan je od načina lakšeg življenja s bolesti. Tremor je prvi simptom ove zloćudne bolesti. Kod nekih se pojavi tremor, znači ili jedne ruke, noge pa pređe na drugu stranu. Kod nekih je to zakočenost usporenih kretnji, da se teško započinju pokret, teško se oblače, briju, ne znam, šivaju, gule nešto. Vide da su te usporene kretnje, da su nespretni u kasnim fazama i zakočenost, isto ta jedna kasnim fazama sitan korak, pognut položaj, nešto i smetnja ravnoteže, a u stvari nemotorički simptomi se pojavljaju 10 godina prije kao smetnje njuha, kao što su problemi sa spavanjem, problemi sa stolicom, znači problemi sa kognicijom idu nešto kasnije. Skrb o oboljelom mora biti multidisciplinarna, što uključuje i logopede, neurologe i psihijatre. Logoped je jako važan čimbenik, verbalna komunikacija, komunikacija općenito je izuzetno važna za normalno funkcioniranje osobe. Uloga logopeda je u tom dijelu da itekako označi, osnaži osobu na tom verbalnom planu, vodeći računa o pravilnosti i dobroj koordinaciji fonacije, respiracije, artikulacije. Jedno od često prvih obilježja Parkinsonove bolesti jeste jedan tihi, monotoni glas, glas sa sniženim intonacijskim obrascima, glas koji nije dovoljno snažan. Ono što je često problem je što osobe s Parkinsonovom bolešću nemaju tu samo percepciju toga kako taj glas zvuči njegovom sugovorniku. Život s kroničnom neurološkom bolesti može biti težak, stoga je ključna podrška obitelji i bliskih osoba. Ona vidi na jedan svoj način koji ja možda nekad ne prihvaćam, nekad ne vidim, ali ko to ima tu pomoć u familiji, te emotivne, to je, ja vjerujem, dva koraka naprijed. Kod gospodina Zlatka bolest nije u kroničnom stadiju, no promjene stila života i načina prehrane svakako su bile nužne. U ovom stadiju ni taj Parkins nije veliko opterećenje. Ja sam nešto samo morao i prihvatiti što su i doktori savjetovali. I što su vam savjetovali? Pa čujte, o korištenje medikamenata koje ja baš ne simpatiziram, ali to je doktorski. Ali savjetovali su jednu dinamiku koju sam ja izgubio kad sam u penziju otišao. I tu je fantastično. Naučiti sve o lijekovima, prigrliti obitelji i prijatelje, jesti zdravu i kvalitetnu hranu, dobro spavati i voditi računa o mentalnom zdravlju, sve su to savjeti koji mogu pomoći oboljelima. Te iste smjernice ne mogu odagnati bolest, no mogu učiniti život s Parkinsonom puno podnošljivijim i lakšim. Deformacije koštano-zglobnog sustava zbog suvremenog načina života te premalo kretanja sve su češće. Ipak, važno je znati da se one danas mogu uspješno liječiti. Hrvatska prati napredak medicine, a gdje smo danas i koje su najčešće deformacije, moglo se čuti na simpoziju Ispravljanje deformacija koštano-zglobnog sustava.
Deformacije su česti problem koštanog zglobnog sustava. Upravo je zato više od 400 stručnjaka iz cijele Hrvatske na 9. simpoziju raspravljalo kako ih ispraviti, jer upravo one, bilo da se radi o deformaciji stopala, koljena, kralježnice, utječu ne samo na zdravstveno, već i na socijalno zdravlje. Ta tema je vrlo česta, odnosno deformacije su česti problem koštanog zglobnog sustava svih ljudi. Znači, bez obzira radili se o deformacijama stopala, dakle, čukljevi, krivo gaženje, deformacijama koljena, X ili O noge, deformacijama kralježnice, skolioze, kifoze, iskrivljenja. To sve utječe na naš hod, kako mi kažemo, posturu cijeloga tijela, a onda utječe i naš odnos prema drugima, naše socijalno funkcioniranje, druženje, ne samo bolove. Znači, čovjek je jedno socijalno društveno biće i ne voli imati deformaciju. Deformacija može narušavati zdravlje, a može narušavati socijalno zdravlje. Sve one danas se više manje mogu uspješno liječiti, no koliko kompleksne mogu biti, najbolje znaju priznati ortopedi, kod kojih najčešće dolaze najkritičniji slučajevi. Pratimo najnovija zbivanja u koštano-zglobnoj kirurgiji u svijetu. Posjedujemo tehničke preduvjete, znači sve implantate koji su za to potrebni i instrumentari za sve to skupa. Zbog povećanja broja oboljelih građana, praćenje najnovijih trendova u medicini od presudne važnosti, a slijedimo ih i u ugradnji umjetnog meniska. Denis Tršek prvi je liječnik u Hrvatskoj koji ga je prije gotovo godinu dana ugradio dječaku od 14 godina. To vam je u stvari kao jedan nosač u koji onda tkivo meniska uraste u taj nosač i na taj način vi sačuvate kompletnu funkciju tog meniska. A znamo da funkcija meniska je vrlo bitna, ona čuva koljeno, znači daje mu stabilnost, nosi opterećenja menisk na sebi, na taj način rasterećujemo hrskavicu i čuvamo i hrskavicu. I za tog dječaka je to jako, jako bitno, upravo zato što ima samo 14 godina i njegov, znači to koljeno treba još godinama i godinama biti funkcionalno i zato je jako bitno da smo sačuvali hrskavicu na taj način. Kao i kod svih drugih bolesti i kod deformacija, prevencija je od presudne važnosti. Kako prevenirati bolesti koštano-zglobnog sustava? Tako da na vrijeme prepoznamo oboljenje, prepoznamo određenu deformaciju ili stanje koje će dovesti do trajnog oštećenja funkcije koštano-zglobnog sustava. Zato jer u ovoj fazi preartroze, znači kad još nemamo degenerativne promjene po zglobovima, se može tako bolesnik, ako se korigira deformacije, može se u biti izliječiti. Uopće, znači možemo spriječiti da uopće ne dođe ikada do nekakvih degenerativnih oboljenja. Upravo je to bila i tema zdravstvenog simpozija organiziranog u Zagrebu, a cilj je, kaže profesor Hašpel, potaknuti fizioterapeute da bolesnike na vrijeme usmjere ortopedima, jer upravo deformacije koštano-zglobnog sustava uzimaju sve više maha, iako postoje prirođene i stečene. Činjenica je da su upravo ove druge danas sve češće, a uzrokuje ih moderan način života. Upravo neudobne i preuske cipele primjerice mogu uzrokovati niz problema. Mali mišići stopala ne funkcioniraju kako bi trebali. Oni s vremenom atrofiraju, gube svoju funkciju potpore i dolazi do urušavanja svodova stopala, a to onda dugoročno ima utjecaj na cjelokupnu statiku i na koljena, kukove, kralježnicu. Deformacijama koštano-zglobnog sustava danas podliježu svi, od mladih do onih treće životne dobi, no od njih osobito pate sportaši. Jedan zglob, tetiva, mišić, bilo što, ne može podnijeti toliko opterećenje i dolazi do zamora, amortizacije, popušta, tijelo popušta i to je problem vrhunskog sporta. Veću brigu o koštano-zglobnom sustavu moramo voditi svi, jer upravo ovi problemi otežavaju kretanje koje je neophodno za zdravlje. Zbog nestašice logopeda u Krapinsko-zagorskoj županiji donesena je odluka da svi sadašnji i budući studenti logopedije mogu dobiti stipendiju uz uvjet da ostanu raditi na području županije. Ipak, neizbježno je zapitati se je li povećana potreba za logopedima stvarna i postoji li drugo rješenje. Malo da nam približite što je zapravo sama logopedija. Logopedija je znanost koja se bavi teškoćama komunikacije i jezično-govornim teškoćama, te jedan još aspekt koji je ljudima zapravo malo manje poznat, a to je teškoćama gutanja.
Vaš logopedski kabinet pokriva jednu općinu i jedan grad. Koji su to? Ovaj logopedski kabinet pokriva djecu sa područja grada Klanjca i općine Veliko Trgovišće. Koliko ima djece koja vam se javljaju? Ima li dovoljno posla? Posla ima i previše zapravo. Javljaju se jako puno roditelja sa upitima za njihovo dijete. Ovako, s obzirom da jedna logopedska terapija traje 45 minuta, to je otprilike 8 djece dnevno, na tjedan je to 40 djece, tako da je trenutno u terapiju uključeno oko 40 djece. Još je jedan određen broj djece uključen u savjetodavni rad, gdje nisu takve teškoće da bi trebalo dijete ići svaki tjedan na logopedsku terapiju, ali je potrebno praćenje uz rad roditelja kod kuće i lista čekanja koja je sada negdje na 20 djece koji čekaju da ova djeca koja su sad završe sa terapijom pa da se mogu onda uključiti. Znači, u biti bi moglo se komotno reći da bi još da imate kolegu ili kolegicu da ne bi falilo. Ne bi, iskreno rečeno, bilo bi posla i da je samo jedan grad ili jedna općina uključena. Mislim, s obzirom da vrtići i škole nemaju stručne suradnike logopede, onda zapravo je veliki pritisak na logopedima koji su u domovima zdravlja ili u bolnicama. Što se tiče nedostatka logopeda, možda možete približiti zašto? Pa ja mislim da je to zapravo jako kompleksna tema i da bi mi zapravo prvenstveno trebali razgovarati zašto tako veliki broj djece treba logopeda. Mislim, od uvijek je postojao jedan određen postotak djece koji je trebao logopeda i uvijek će postojati, međutim uistinu je taj postotak sad trenutno jako, jako veliki. Vi sada kada odete u predškolu gotovo da lakše možete naći djecu koja ne trebaju nekakvu vrstu logopedske pomoći nego onu djecu koja trebaju. Tako da je to zapravo tema o kojoj treba razgovarati. To je uvijek nekakva kombinacija više faktora. Jedna je činjenica da su zahtjevi školstva sve veći, a druga je ta da ljudi uistinu imaju malo vremena zabaviti se sa djecom, sa poslovima koji dugo traju i onda zapravo i sa ovim društvenim mrežama, mobitelima, tehnologijom s kojom se djeca u vrlo ranoj dobi upoznaju. Tako da ima jako malo kontakta roditelj sa djecom u onom smislu razgovora, govora i poticanja tih jezičnih i govornih vještina. Tako da uistinu mi imamo jako, jako veliki broj djece, jako veliki postotak koji trebaju logopeda, veliki je pritisak na logopedima i između ostalog i zbog toga djeca ne dolaze na red, a onda je druga kategorija i činjenica da ih nema dovoljno. Da, ovo zapravo ste zanimljivo postavili, pa možemo reći, dijagnozu kompletnog naraštaja tih naših mališana, jer roditeljima je najjednostavnije uključiti televizor i dijete gleda crtić ili bilo što, a ne razgovara s njim. Tako je. Mislim, ja na neki način razumijem roditeljima, isto im kažem ako oni u 5 sati dođu s posla ili u 6 i onda treba još obaviti doma sve poslove koje trebaju. Ja razumijem da im je možda najlakši, kratkoročno gledano, najlakši način da djetetu daju tablet, mobitel i upali televizor. Međutim, dugoročno gledano to je uistinu iznimno loše za dijete i za njihov odnos općenito, tako da oni zapravo ne bi trebali ništa posebno raditi osim uključivati dijete u sve aktivnosti koje oni rade. Dakle, ako kuhaju, uključiti dijete u to, ako čiste, uključiti dijete u to i na taj način bi dijete dobilo i spoznajno i jezično puno, puno više od gledanja crtića. Ne znam, meni roditelji često znaju ovdje pitati za savjete, za predškolce, da loše pamte, pa onda da im ne žele sjediti i učiti s njima, zapamćivati stvari, ali to se uistinu može u vožnji, zapamćivati registracijske oznake automobila, kad su djeca mala pa se voze, učiti boje na način da kad automobili prolaze. Mislim, uistinu ima mjesta da roditelji inkorporiraju te sve stvari u svoje svakodnevne aktivnosti, da to ne zahtjeva još dodatnih sat, dva, tri posla za stolom kako oni obično zamišljaju da učenje izgleda. Posjetili smo jedno malo imanje u Sesvetama, čiji su stanovnici konji. Riječ je o udruzi za terapijsko jahanje krila, čija su ciljana skupina djeca s poteškoćama u razvoju. No u jahanju se ondje može okušati bilo tko.
Priča se da su još i antički Rimljani konje koristili za rehabilitaciju vojnika, a ta plemenita životinja i u hrvatskoj prošlosti uvijek je bila čovjekov prijatelj, a ne radna snaga. Upravo na prijateljstvu čovjeka i konja temelji se i ova priča koja govori o rehabilitacijskoj ulozi konja kod djece s poteškoćama. Udruga Krila terapijsko jahanje bavi se upravo time. Na imanju imaju 10 konja koji se svakodnevno druže s djecom i pomažu im u njihovom razvoju. Terapijsko jahanje je svaki oblik jahanja, jer čak i zdrav čovjek može neku vrstu terapije dobiti u smislu poboljšanja svojih emocionalnih nekakvih sposobnosti i slično. Konj je vrlo empatična životinja, velika, jako mirna i blaga i vrlo privržena čovjeku. Bavljenje sportom uvijek donosi koristi. Udruga Krila surađuje i s drugim udrugama terapijskog jahanja iz cijele Hrvatske. Imaju stručno osoblje te partnerstva sa specijaliziranim privatnim poliklinikama kroz svoje projekte. Rade uglavnom s osobama s cerebralnom paralizom, a sve češće i autizmom i drugim oblicima poteškoća kod djece i mladih. 10 konja različitih pasmina, od 33-godišnjeg ponija do drugih većih konja, svaki dan radi s djecom, ali i odraslim ljubiteljima životinja i prirode. Povisi, naravno, svako dijete treba drugčijeg konja, ovisno o njegovom koraku, o tome kakav dijete ima problem u kretanju i slično. Brigu o konjima i djeci vode i volonteri, čiji posao nije lak. Osim čišćenja i hranjenja konja, nakon završene obuke i edukacije vode i terapijske tretmane. Puno ih je upravo iz Sesveta i okolice, a neki su doputovali čak i iz Italije. Volontiramo preko volonterskog programa EVC koji je u sklopu razmjene studenata Erasmus. Utemeljitelj projekta je Europska komisija. Livija i Rosalba studentice su sestrinstva i veterinarske tehnologije. Rad u udruzi pomaže im u usavršavanju u struci, u radu s djecom te u radu s konjima. Budući da se školujem za medicinsku sestru, zainteresirala sam se za ovaj projekt jer ovim putem učim nešto o terapijskom jahanju i o takvom načinu terapije za djecu s poteškoćama, a to je u mom području kojim se bavim i za koje se školujem. Moje područje je prilično blisko, ali sam se za ovo zainteresirala jer o konjima ne znam puno, pa me zato zainteresira ovaj projekt. Tu ću naučiti više o konjima, ali i o djeci. Konji su po prirodi plaha i privržena bića. U dosadašnjem iskustvu na imanju ističu da se češće odrasli boje konja, a ne djeca. Iako izgleda da je jako lako, nije dovoljno samo sjesti na konja, tako da ako se odlučite baviti jahanjem, motivaciju za napretkom nećete izgubiti. Nije, to samo tako izgleda, ali treba puno vježbe da bi se moglo jahati kako treba i pokrenuti konja i skretati, tako da ta djeca zapravo jako puno naprave. Jahanje, bilo ono terapijsko ili rekreacijsko, svakako je preporučljivo jer pomaže u držanju, radu srca i koordinaciji, odlična je rehabilitacija za djecu s poremećajem ponašanja, ali i govora. Također, jahanje pozitivno utječe na um i dobar je lijek za stres, a uspoređuje se i s plivanjem i skijanjem, koji, baš kao i jahanje, aktiviraju gotovo sve mišiće u tijelu. Terapijsko jahanje je bitno zato što to konjima vrlo sličan način pokreta, odnosno čovjek ugiba zdjelicu na način kako bi se čovjek kretao. I onda to djeci stvara osjećaj kao da se oni sami gore kreću i onda im puno poslije olakšava. A također, općenito isto dobro i za psihičko zdravlje i tako. Jahanje je dobro za sve. Pomaže čovjeku i njegovom zdravlju. Ujedno je i dobra rekreacija. Korisno je baviti se nekim sportom. Jahanjem se postiže fleksibilnost, toniraju se mišići, koristi kardiovaskularnom sustavu, a smatra se da druženje s konjima poboljšava i menadžerske sposobnosti. Zato se preporuča volontiranje upravo u ovakvim udrugama kojih je u Hrvatskoj sve više, jer time radite dobro za sebe i za druge. Poštovani gledatelji, bilo je ovo sve u emisiji Ključ zdravlja. Gledajte nas iduću subotu u isto vrijeme. Prijedloge i komentare možete nam poslati elektroničkom poštom ili putem Facebooka. Srdačan vam pozdrav i ostanite uz program Mreže TV.